Giz, moramo stići u mega trgovački centar, samo što nije počelo godišnje badnje natjecanje u penjanju. Dragi Bože, ako onaj Kamenković preko puta postavi još jedan kartonski ukras na travnjak, onda ću ja morati napuhati divovskog Rudolfa! Luka, ponijet ću ti klinove za lakše penjanje do nagrade. A, Čini mi se da Rudolf ima problema. Dobro, što se to ovdje događa, Tomo? O, mama, idemo na nagradno natjecanje u penjanju do poklona. to je točno, gospođo Kvantum. Luka bi mogao osvojiti jednu od mnogobrojnih super igračaka o kojima sanjaju svi njegovi vršnjaci ovog Božića. Luka, možeš postaviti jaslice prije nego odeš? Ali već sam postavio djeda Božićnjaka i vilenjake iz Snjegovića i 270 lampica. A mlijeko i kekse za djedicu? I onako ne znam gdje bi ih postavio. Baš i nema više mjesta. Osim toga nije ni bitno, jaslice su samo još jedna dekoracija. Vidimo se, mama! Ko zadnji do trgovačkog centra Magarac! E pa ja sigurno nisam magarac. Au! Samo ti nastavi, Luka Kvantum, i tražit ćeš novog robota za Božić. Mama, vidi kako ima super stvari i želim kupiti gitaru za Tonija i onaj mikser za tetu Dariju i onaj Marko. skateboard za... Marko, ne znam baš. To je, mislim, da ćemo ove godine imati skromniji Božić. Te stvari su vrlo skupe. Žao mi je, dušo. Hej! Morala sam te malo raskladiti. Predivno. Dobro. Pažnja, poštovani kupci mega trgovačkog centra. Ukoliko Snjegović odabere vaš sretan broj, imat ćete priliku okušati se u penjanju. Ako dospijete do vrha prije no što sad slizalicom odbroji do 0, osvojit ćete sve ove fenomenalne darove koji se nalaze u zlatnim božićnim kolicima. I dobitni broj je 2, 3, 4, 6, 3! Moje! Ela, Gizmo, svi su ti pokloni moji! Ha-ha! Ovo je pravi smisao Božića. Super knjiga. Hej! Moj dobitni listić! Super knjigo, ne mogu sada. Moram se popiti na vrh s nagradama. Sretan Božić! Vodim vas da vidite najvažniji poklon kojeg je čovječanstvo ikada primilo. Giz, gdje smo ovo? U zemlji vrlo tvrdih podova. Bolje da se uklopimo dok ne vidimo što je što. Uklopimo s čim? Sa stolovima? Vi, sluge, odnesite pladnje s hranom kralju Herodu. Brzo! Počastili ste nas svojom gostoljubivošću. A vi ste mene počastili svojom prisutnošću. 3 mudraca odlučila su proputovati svijet. Nevjerojatno. Što tražite ovdje u Jeruzalemu? Gdje je novorođeni kralj židovski?
Vidje smo naime gdje izlazi njegova zvijezda. I dođo smo mu se pokloniti. Možda vam moji svećenici mogu pomoći? Da, postoji proročanstvo o vladaru koji će se roditi u Betlehemu. Betlehem je grad udaljen oko 10 km jugozapadno odavde. Betlehem. Kako zanimljivo. Prijatelji moji, zasigurno ste iscrpljeni od putovanja. Ali kad se odmorite i pošteno najedete, pođite i dobro se raspitajte o djetetu. A kad ga nađete, javite mi da i ja pođem pokloniti mu se. Kralj Židova. Nikad. Ako oni ne nađu to dijete, poslaću svoje ljude da ga potraže. Pa makar to značilo izdvojiti svu mušku djecu rođenu u protekle 2 godine. Ni jedno dijete rođeno u mom kraljevstvu neće biti prijetnja moje vladavini. Što ćemo napraviti? Pa što možemo, Ela? Izgleda da super knjiga ima svoj plan. Gdje smo sada, Giz? Oprostite, možete li nam pomoći? Moja žena je trudna. Moramo se skloniti od oluje. Moji geosenzori pokazuju da se iza onih tamo stijena nalazi mala špilja. Za mnom! Ja sam Ela, a ovo je Luka. A ono je Gizmo, naš neustrašivi vodič. Smilja! Ne, štap! Samo štap! Lažna uzbuna, idemo dalje. Baš je zanimljivo ovaj Gizmo. Gdje idu svi ovi ljudi? Zar niste čuli? Svi se moraju vratiti u svoje rodno mjesto. Rimski cezar August zakonom je naredio da se svi moraju popisati. Kako to misliš popisati? Cezar je naredio popis stanovništva, tako da bi se znalo tko je tko i odakle su im obitelji. Mislite li, ne znam, možda je kralj Herod govorio o njihovom djetetu? Marija, Josip i beba Isus. I to oni pravi. Znaš, oni iz božićnih jaslica koje mi je mama rekla da postavim kod kuće. Ne mogu vjerovati da su to oni. Luka, misliš li da su svjesni da će ih ljudi pamtiti i poslije više od 2000 godina? Sutra bi trebali stići u Betlehem. To bi bilo preporučljivo. Moj skener pokazuje da bi Marija trebala uskoro roditi. Makni tu igračku, Gizmo. Onda, Marija, vjerujem da si bila vrlo sretna kad si saznala da si... znaš da ćeš postati mama. Tu najradosniju vijest koju sam ikada mogla primiti rekao mi je Anđeo. Anđeo? Bila sam u kući svojih roditelja. Tada se pojavilo svjetlo, najsvjetlije od ičeg što sam dotad vidjela. Sjajnije i od sunca. Ne boj se, Marija, jer si našla milost kod Boga. Evo, ti ćeš začeti i roditi sina, komu ćeš nadjenuti ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova, i kraljeva će nad domom Jakovljevim zauvijek, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Kako će to biti, kad ja nemam muža? Duh Sveti sići će na te i sila Previšnjega zasjenit će te. Zato će se dijete koje ćeš roditi zvati Svetim, Sinom Božjim.
Tako nešto se ne čuje svaki dan. Prvo me uznemirila vijest o Marijinoj trudnoći, jer još nismo bili vjenčani. Ali mi se u snu kazao anđeo i utješio me. I tada sam znao sigurno da Bog želi da budemo muž i žena. Ispričajte nas na trenutak. Ela, to su sigurno oni. I nastradat će ako ih Herodovi ljudi pronađu. Kako će kralj Herod uspjeti pronaći malo dijete u ovako velikoj zemlji? Što? Zar sam ja jedini koji misli svojom glavom, Ela? Zbog popisa. Njegovi će vojnici točno znati tko je tko i tko je dobio dijete u protekle 2 godine. Marija i Josip će biti na tom popisu, kao i njihovo dijete. O ne, doznali su da smo ovdje. Gizmo, pokreni transstrukturalno termalno skeniranje i doznaj koliko ih je iza onog brda. Podaci pokazuju da ih ima na stotine. Stotine? Vidiš, Ela, stotine. Da, Luka, stotine. Ovaca iza tog brda. A tamo su i pastiri. Pastiri, najopasniji ljudi na svijetu. Daj se smiri, Luka. Hej, mogli su biti vojnici. Moramo biti spremni. Super knjiga je rekla da ćemo vidjeti najveći poklon kojeg je čovječanstvo ikad primilo. A mislila je na njeno dijete. Ako nemate obitelj u Betlehemu, produžite. Ovdje nema mjesta za vas. Josipe, zar nisi zabrinut zbog Marije i djeteta, znaš, zbog svega ovog što se događa? Bog ima plan, Luka. Ajde, produži, rekao sam ti. Produži dalje. Ali mene još uvijek brine Herodov plan. Što si rekao? Oprosti, ništa. Josipe, što ako nisi u pravu? Mislim, što ako Bog nema plan? Luka, čuo si. Rekao je Mariji kako će njegov sin vladati nad domom Jakovljevim zauvijek i njegovom kraljestvu neće biti kraja. Neće nas poslušati. Uzalud se trudimo. Luka, daj prestani biti tako paranoičan i malo razmisli. Razmislim? O čemu? O tome kako je sve ovo nevjerojatno? Zamisli, koji poklon! Pogledaj nas! Super knjiga nam je omogućila da budemo na prvom prvcatom Božiću. Ovako je sve započelo. Ma daj, ovo je tebi Božić. Da, gdje je zabava? Gdje je božićno drvce i svi ukrasi? Da, i gdje je djed Božićnjak? U Okićenom dvorištu Staro Kamenkovića, preko puta naše kuće, ima više božićnog duha nego što se to ovdje osjeća. Dečki, mislim da ne razumijete poantu. Ali, ja volim djedicu. Da, i Rudolfa. Da, kako to ona zamišlja Božić? U pravu si. Stiže nevolja. Je li ovo tvoja žena? Ovdje nema problema, u redu smo, sve je super. Kad bi ona trebala roditi? Uskoro. Pokušajte kod zadnjeg šatora. Čujem da imaju mjesta. Možda tamo možete prenoćiti. Hvala vam. Vidiš, sada i Rimljani znaju gdje je. Luka, daj se saberi. Bog neće dopustiti da se nešto loše dogodi pri rođenju njegovog sina. Koliko puta ti moram reći, kod mene više nema mjesta.
Reći ću Mariji. Kako ih možete potjerati? Pa žena treba roditi, večeras! Molim vas, nisam htio biti grub, ali uz sve te putnike stvarno više nema mjesta. Jedino što imam je ona tamo štala. Štala? Pored one stijene, tamo možete prenoćiti. Želite da spasitelj svijeta bude rođen u štali? Ovdje se sad događaju povijesne stvari, gospodine. Imali ste priliku pokazati se... Ima ali... zidove i krov. Hoćete li se smjestiti ili ne? Znate li vi uopće tko su Marija i Josip? To dijete koje očekuju... Zar ja pričam stranim jezikom? Uzet ćemo je! Zar će ovdje biti rođen sin Božji? Ela, Luka! O, dijete, dolazi. O. Tamo na magarcu su deke. Treba će nam čiste vode. Luka, kamo ćeš? Ne znam, tražim potok, jezero, bilo što. Samo se ne želim vratiti u grad do bunara gdje su vojnici. Što je bilo, Luka? Zar ovo ne smeta nikome osim meni? Što? Traženje vode za Mariju i Josipa? Ne, mislim na sve ovo. Želim pomoći, želim vjerovati. Ali ako Marija stvarno rađa sina Božjeg, zašto nam Bog bar malo ne pomogne, Ela? Ne bojte se, jer vam evo donosim radosnu vijest o velikom veselju za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj Krist, Gospodin. I neka vam ovo služi kao znak. Naći ćete djetešce povijeno u pelenice gdje leži u jaslama. Slava Bogu na visini, a na zemlji mir ljudima koje ljubim. Čujete li? Da, što je to? Hajdemo! Hej, vratili smo se, ali nismo sami. Nismo ni mi. Isus se rodio! Pođimo mu se pokloniti! Josip je bio u pravu. Ostvario se Božji plan, ali ne onako kako je itko očekivao. Već baš onako kako je Bog to htio. U ovome se sastoji ljubav. Nismo mi ljubili Boga, nego je On ljubio nas i poslao Sina svoga za sve ljude.
Još jednom, dobitni broj je 2, 3, 4, Onda, 6, penješ li se do poklona? 3. Znaš što? Otkad pamtim Božić, htio sam priliku za ovo. To mi je predstavljalo istinsku bit Božića. Ali više nije tako. Sretan Božić! Još jednom, brojevi su 2, 3, 4, 6, 3. Ima li netko te brojeve? Ja imam! Idem se penjati! To je divno. Brzo si se vratio iz trgovačkog centra. Zaboravio si nešto? Ne, mama. Zapravo, nečeg sam se sjetio. Ne, opet moje lampice! promijeniti. Ja ću za te živjeti.